Krčanić je prijenos ovog TV prijenos ovog aktualnog sata ste zabranili komentirati na vašim stranicama, dakle na našim stranicama Grada Zagreba, kad vi imate konferenciju za medije se ne smije, tako da očito transparentnost informiranja nije karakteristika vašeg kandidata. No ipak vjerujem da ste dobro informirani, da su vaše suradnice informirali da u Sesvetama, dakle u području bivše tvornice Sljeme, imate ovu situaciju s otpadom, ovo su slike od jučer. Dakle, specifičnost tog deponija je ta što ga ne rade neodgovorni i neodgojeni građani, nego vaša gradska tvrtka Vio. Dakle, to je vaš i naš otpad, vaša i naša slika. Čega sve tu ima? Komada betonskih rubnika, šuta, asfalta, zemlje, stupovi za zastave, rasvjetni skupovi, razdavljeni uspornici i azbestne ploče. Sjetite se kako ste protiv azbestnih ploča protestirali kad ste bili aktivisti, a sada vam tamo leže bez ikakvog problema i ne rješavate problem. Dakle, u siječnju ove godine bilo je puno medijskih napisa, postoji tonski zapis koji govori da ćete taj problem riješiti idućeg dana. Prošlo je 9 mjeseci, mi imamo ovu sliku, gospodine gradonačelniče, hoćete li konačno početi rješavati problem u gradu Zagrebu? Hvala lijepo. Hvala lijepo, gospodine gradonačelniče. Što se tiče javnosti sjednice, ona se prenosi na bilo na našem web sajtu i na YouTube. Ne, bilo je to. Sad ćemo svi učiniti. Evo, prenosi drugo. Kao što nema ni komentara u Saboru, tako nema ni kod dvoje. Danas se govorilo i o azbestnim pločama, tako, kada je bilo to pitanje koje su riješene. Znači, azbest je tamo okupnje, koliko imam informaciju. Bilo je riječ isto tako, ovo tu što ste pokazali je, nema nikakve veze sa mojim zaključkom. Ovo je očito glomazni otpad koji je neko privatno tamo naša, znači i dalje. I oko toga mogu samo reći da očito moramo tamo staviti zaštitarsku službu koja će vršiti nadzor kako se ne bi ilegalno odlagalo očito glomazni otpad, znači, jer ne znaš šta bi odlagalo. Ali ponovit ću još jedno, čistoća je više puta čistila tvornicu Sljeme od otpada, više puta. Znači imamo račune, imamo fakture, plaćanje, raščišćeno, ali očito da se stalno na naša ilegalno tamo otpad i to trebamo zaustaviti. Ćete na jednoj slici da su azbestne ploče tamo. Pogledajte malo dalje, tamo gdje su one rešetke, pa ćete vidjeti azbestne ploče, samo dalje. Da ne gubim vrijeme gledajući, gledajte vi, vidjet ćete rešetke iz azbestne ploče. Ako ste vi to radili, znači da nešto niste dobro napravili, jer dalje se gomila tamo otpad, ovo su snimke od juče. Znači da ste pogriješili kada ste maknuli zaštitarsku službu s one pozicije i pogriješili ste kada ste otvorili jedan sporedni ulaz gdje kamioni mogu nesmetano ulaziti. Dakle, ne samo tamo gdje su prije ulazili, nego jedan onako da se ne. Pa zar mi radimo u smjeru toga da imamo ovakve ilegalne deponije? I dalje tvrde stanovnici da Vio dovozi tamo svoj otpad. Vi možete to negirati, ali ljudi koji tamo žive to vide, vide čiji su kamioni i tako vas glas prati. Hvala lijepo.